Svaki potez kistom, od najmanjeg detalja pa sve do slova i figura, ima svoje značenje. Ikonopisi su prava umjetnička djela s duhovnom pozadinom, a za animaciju za ovu prastaru tehniku pokazala je i Mira iz Slavonskog Broda. Ja sam se u Ukrajini susrela sa ikonom. Do tada sam prolazila pored ikone, znala sam ko je Isus, ko je Majka Božja i ono sve to, ali se dublje nikad nisam zadržavala. Znači, za svake ove ikone postoji neka priča. Kad bi ljudi poznavali porijeklo te ikone, kako je nastala, šta je njeno značenje, jel tako, ono, bila bi im pristupačnija. Na ovaj način prikazane ikone Svetog Trojstva, Marije i drugih svetaca približile su vjeru neukom puku u razdoblju rane crkve. Ikona prvo počinje se s molitvom. Nekada davno se postilo 3 tjedna, to je znači uz molitvu, uz prisustvo bogosluženju, znači misi, liturgiji i radu. To je znači samo rad. Kako je i sama rodom iz Ukrajine, već je od prije poznavala jezik. Kasnije je kroz duhovnu obnovu posjetila samostan Presvete Rodene, gdje je pristupila duhovnom životu kako bi naučila tehniku ikonopisanja. Zove se jajčana tehnika, to vam je žumanjkova emulzija, koja se, znači jaje se razbije, žumanjak se odvoji od opne i one dvije ljuskice od jajeta, to doda se vode i ako se izmiješa bez ostataka, mora biti bez ostataka djelanjka, i onda se dodaje ista količina octa koja služi kao konzervans. I ta smjesa u frižder može vam do 10 dana služiti, tamo dok se možda ova ikona ne završi. Prvi ikonopis koji je napravila poklonila je crkvi, a nada se jednoga dana poučiti i druge zainteresirane za ovu drevnu tehniku. Tradiciju ikonopisa njeguje Istočna crkva. To je tako bilo izvorno, premda u jednom određenom razdoblju crkve, zapravo cijeli svijet tada kršćanski je imao nekakav zapravo temeljni pogled na predodžbu Boga i svetaca upravo kroz neku vrstu ikonopisa, ali ono što se zadržalo posebno jeste u Istočnoj crkvi, kao najveće blago Istočne crkve uz pjevanje i arhitekturu. Posebno u današnje vrijeme ističe potrebno je maknuti se od materijalizma. Upravo ikonopis, kaže, vjernicima pruža mir potreban za štovanje Boga. Jedan doticaj sa samim Bogom, gdje se mnogi naši vjernici sa iskrenom pobožnošću pristupaju toj ikoni i mole. I to je ono blago, to je ono trajno što nadmašuje ovo vrijeme u kojem mi živimo, i zapravo u tome je zapravo i vrijednost ikone, što ona nadilazi vrijeme u kojem mi živimo, a na neki način jedan univerzalni simbol Boga, odnosno povezanosti Boga i čovjeka ovdje na zemlji. Prema tradiciji, napominje, ikona progovara Božju riječ i uči nas evanđelju.